Gradska četvrt Novi Zagreb Zapad ima cirka 60.000 stanovnika, druga je po veličini u gradu Zagrebu, treća po broju stanovnika. Imamo prvoligaški klub Dragovoljac, imamo u 16 mjesnih odbora i u svakom od tih mjesnih odbora imamo nogometni klub. I pokrivena je sve i druga liga, i treća liga, i Zagrebačka liga. Imamo u Odri prvaka Zagrebačke lige, imamo Lučko. Osim ovoga imamo i nekoliko olimpijskih sportova. Ovdje je sjedište Hrvatskog speed badmintonskog društva, Zagrebačkog speed badmintonskog društva. Mogu reći da imamo odbojkaške klubove, prvoligaške, košarkaške. Gradska četvrt je jako ponosna na sve naše klubove. Ja moram priznati da najviše novaca ulažem u amaterske klubove. Mada kad je trebalo, pomagali smo i Dragovoljcu, pomažemo i Hrvatskom speed badmintonu, pomažemo svim klubovima, ali moj prioritet i moje djelovanje i vijećnika koji me podržavaju je da pomažemo prvenstveno amaterskim klubovima, ali smo ponosni, kažem, i na Lokomotivu i na Dragovoljca. Nogometni klub Hrvatski Leskovac je osnovan 1977. godine i od tada tira uz padove i dizanja i tako dalje. 2001. znači period rata je bilo zatišje, samo su veterani to održavali. 2001. na drugu smo pokrenuli ponovo klub i od tada stalno rastemo. Naravno, velika pripomoć su gradske strukture, pogotovo Ured za obrazovanje, šport i kulturu, a onda iza toga Zagrebački sportski savez koji i sufinancira određene potrošnje koje se radi u klubu. Naravno, ni jedan nogometni klub nema dohodovnost, pogotovo amaterski. U našem klubu je registrirano za sada 128 igrača, od najmanje od 7 godina pa do veterana koji sam ja najstariji 62 godine. Funkcioniramo jako dobro, ljudi se zabavljaju, igraju nogomet, mladi napreduju. I odamo po turnirima, bili smo u Sarajevu 2 godine za redom na međunarodnom turniru u vlastitom trošku, znači i roditelji i nešto klub, koliko je mogao dodati. Naš proračun negdje datira između 130 i 150 tisuća kuna godišnje. U tom proračunu su honorari trenera, troškovi održavanja, troškovi organizacije utakmica, administrativni troškovi, čisto ono minimalno koliko je potrebito da to funkcionira. Ovdje volonterski obavljamo dužnost trenera mlađih selekcija. Znači, u klubu postoji šest selekcija do 19 godina. Imamo te zagiće koji su najmanji. Znači, to je 2009. i mlađi. Limače, 2007. i mlađi. Mlađe pionire, kadete i juniore. Uz mene u podmlatku još radi profesor Božić i gospodin Marijan Novotni, koji podijelili smo svaki po dvije selekcije i održavamo tako taj omladinski pogon. Negdje oko 60 i nešto djece, sad točni broj neću znati, koji obitavaju u našem klubu. Što je najveći broj svega tu što se bavi sportom u Hrvatskom Leskovcu. Imao sam tu čast nakon 2 godine početi igrati čak i za juniore ovdje, pa sad Lesi se vraća kući, ispada. Da, eto. Pa uvjeti od kad se klub osnovao, gdje nismo imali ni igralište ni slačione, znači išlo je to naravno sve na... Znači išlo je to sve na bolje, stekli su se uvjeti, igralište glavno je koje se navodnjava preko ljeta, stvarno je održavano, lijepo je to, slačione, sve skupa. Jedino nam je taj zimski period kada je blato ili kada je ružno vrijeme, onda je problem sa djecom, jer sa strane radimo na livadi i tu da nam je to pomoćno igralište. Ja treniram nogomet i kapetanica sam. Volim nogomet, ja sam počela trenirati zato što mi se sviđao, sam vidjela kako dečki treniraju. Moja želja je da igram u ženskoj reprezentaciji. Ja se zovem Ivan i treniram u nogometnom klubu Hrvatski Leskovac.
Igram, ja sam kao golman i navijam za Dinamo Zagreb. Ja se zovem Juraj Holetić i moj najdraži igrač je Cristiano Ronaldo i ja sam špica. Moje ime je Maksim Unović, najdraži nogometaš mi je Cristiano Ronaldo i pozicija mi je sredina. Kod mi preferiramo sve sportove i sportove koji su možda manje popularni, ali su svjetski priznati, znači od odbojke, streljaštva, svega ostalog. Gradska četvrt ima nekoliko sportskih dvorana, imamo nekoliko otvorenih terena. Jedini smo koji nemamo jezera, ipak smo napravili terene za odbojku na pjesku. Osim nas to ima samo još na Jarunu i Bundeku. Što bi rekao, sve što radimo, radimo po onoj staroj, u zdravom tijelu, zdrav duh. Ja sam ponosan na sve što se dešava u našoj četvrti i nastavit ću ulagati u sport, najviše u najmlađe i u amatere, jer mislim da je to budućnost. Vrlo mlad smo klub, nekih 2 godine tek nastupamo, tako da djeca nisu išla na neka velika natjecanja poput državnih i slično, no natječu se na prvenstvima grada i već imaju zapažene rezultate. U pravilu djeca nam dolaze već sa 6 godina pa nadalje, trenutno ih je najviše u dobi od 6 do 11 godina. Ovdje sam već 1,5 godinu na šahu, pa igramo se, radimo nekakve poteze, matove. Treniram šah već 6 mjeseci, volim dok sam prvi na potezu, znači bijeli. I od uvijek sam ga htjela trenirati, svašta učimo i svakakve poteze, šah, mat. I takve stvari. Naša škola je jedna od većih po broju u državi. Imamo gotovo 1000 učenika. Tako da brojni smo, što je dobro. Ja uvijek volim reći da nemamo puno djece, nego da imamo malo prostora. A sport njegujemo i trudimo se da sporta bude što više, da djeca igraju. Tako da trudimo se osigurati uvjete za sport, koliko je god to moguće. Imamo veliko dvorište, u proljeće je to razigrano sve, imamo terene vanjske, malo smo uredili dvoranu. U planu su još dodatne aktivnosti vanjske, da proširimo sport. A sada imamo nekoliko grupa, imamo i košarku, i rukomet, i nogomet, futsal i tako dalje, plesove razne i u principu, dakle, to je za sada to. Puno djece je uključeno, dvorana je otvorena stalno na večer kad završi nastava. Osim, dakle, redovnog sporta kroz nastavu, na večer kad završi nastava već od 19 pa sve do 22 sata, dvorana uvijek puna. Dakle, djeca tu treniraju, što je isto važno reći, dakle, besplatno kroz javne potrebe grada Zagreba. Ovdje sam učitelj tjelesne i zdravstvene kulture u osnovnoj školi Savski Gaj. Uz to što sam učitelj, voditelj sam školskog sportskog društva Gaj. Mi kao škola trudimo se da imamo raznoliku ponudu sporta i ono što mi kao učitelji tjelesne zdravstvene kulture možemo u sklopu naših normi imati izvan nastavne školske aktivnosti, sportske naravno. Po pitanju toga mi imamo futsal za djevojčice, za dječake, badminton za djevojčice i dječake i odbojku za djevojčice. Idemo drugi C razred, treniram košarku zato jer je volim. Treniram košarku zato što mi se sviđa i baš je zabavna. Idemo u treći D, volim košarku i
Zato sam je i počela trenirati. Idem u drugi C razred, volim košarku i zato je treniram. Treniram košarku zato što mi je dobra i zabavna je. Idem u prvi C razred i volim košarku zato jer uvijek volim voditi loptu i zabijati. Treniram košarku zato što volim sportove. Treniram košarku zato što mi je ona draga i zato što želim biti snažna i jaka. Idem u drugi E razred, volim košarku i zabavna mi je i volim sove. Huhu. Počela sam trenirati košarku zato što mi se jako sviđa i oduvijek sam to htjela napraviti. Treniram košarku zato što mislim da imamo najboljeg trenera i sviđa mi se. Ja sam Metna Maran, idem u četvrti D razred i volim trenirati košarku i počela sam je trenirati u trećem razredu. Jako volim košarku zato što je zabavna i eto volim ju igrati. Ja se zovem Dora i idem na košarku zato što je zabavna i puno treniram. Volim trenirati košarku zato što mi je zabavna. Volim trenirati košarku zato što imam najboljeg trenera. Idem u prvi C razred, volim trenirati košarku zato što je zabavna. Ja sam Gabriela Skočić, idem u drugi E razred i jako volim trenirati košarku zato što je jako zabavna. Stefan, idem u drugi B razred i treniram košarku zato što mi se jako sviđa. Idem u drugi E razred, treniram košarku zato što je volim trenirati. Volim košarku zato što zabijamo na koševe. Ja sam Lorena Grgić Božić, idem u treći B razred i volim košarku zato što mi je zabavna. Znate, ja sam Bila i htjela sam reći, ja volim košarku, zabavna je stvarno, jako zabavna. Nisam baš najbolja u sportovima, ali u ovom sportu sam super. Bokić, ko još treba? Ovdje vodim u osnovnoj školi Savski Gaj, vodim malu školu košarke, klinca od prvog do šestog razreda. Inače Košarkaški klub Zagreb vodi još, ima još škole po cijelom Zagrebu. Najbrojnije su na Jarunu, u OŠ Gustav Krklec i u OŠ Zapruđe. Međutim, ima nas i u Dugavama, u Sloboštini, na Savici. U zadnje vrijeme nam se dosta povećao broj djece. Idem u peti razred osnovne škole Savski Gaj, peti sam razred i volim igrat košarku zato što mi je jako zabavno. Jako trediram za Košarkaški klub Zagreb. Jako volim košarku i tu se puno zabavljam i puno toga naučim. Idem u osnovnu školu Savski Gaje, peti C sam razred i treniram košarku jer mi je zabavno i tu se puno zabavljam. Ja se idem u četvrti razred osnovne škole, treniram košarku i zabave i idem na utakmici iz košarke, jako mi je zabavno. Ja sam Dominić Lepirović, idem u peti C razred, idem u osnovnu školu Savski Gaj i treniram košarku iz zabave jer mi jako zainteresiran. Treniram košarku iz zabave i zato što volim sport i znam da je to zdravo. Volim košarku i ako sam se upisao na košarku to jer gledao sam inače nogomet i jedan put sam noću i gleda košarku i ona mi se svidjela i onda sam se upisao u Košarkaški klub Zagreb. Treniram košarku iz zabave i želim postati što bolji košarkaš. Došao sam ovdje da igram košarku, da se zabavljam i da budem najbolji u košarci što mogu. Dosta mojih prijatelja ide na košarku pa sam odlučio da i ja idem. Pa da. Inače, naš klub okuplja veliki broj djece radimo u preko 10 škola. Trenutačno se nalazimo u osnovnoj školi Savski Gaj. Ovdje smo radili netom nakon završenog svjetskog prvenstva u rukometu, zapravo europskog prvenstva. Radili smo prezentaciju te smo kupili evo naše nove snage. Okupljamo djevojčice i dječake.
I naš klub ima preko 200 djece, natječemo se svim kategorijama, sudjelujemo na završnicama prvenstva, te u Zagrebu siguran sam da predstavljamo jedan ozbiljan klub. Teniski klub Purger je osnovan 1987. godine, znači postojimo nekakvih, pa evo već 30 godina. 2010. sam ušao u klub, pokrenuli smo školu tenisa i danas škola tenisa broji 60 djece u školi tenisa Purger. Djecu koju treniramo imamo djecu mlađih uzrasta od 5 godina, 6 godina, znači što je teniska igraonica, do djece 7, 8, 9, 10 godina koji se već natječu po turnirima Zagrebačkog teniskog saveza do 10 godina i sami natjecitelji do 12, 14, 16 godina u HTS-ovim turnirima. Osvojili smo nekolicinu turnira do 10 godina, a turnire do 12, 14, 16 godina za sad imamo natjecitelje koji su negdje 20, 30 i 40 u državi, međutim ove top natjecitelje među 10 u državi nemamo, s obzirom da je u tenisu stvarno potrebno i financijski, a i dugoročno dosta ulagati i minimalno 2-3 sata dnevno provoditi na terenu da se napravi nekakav rezultat. Naši tereni se nalaze odmah kod škole Savski Gaj, to je pokraj zagrebačkog rotora Remetinac, znači između Laništa i Remetinca. Najviše djece, s obzirom da se nalazimo pokraj škole, crpimo iz škole Savski Gaj. Međutim, ima još djece iz Trnskog, iz Sigeta, pa neki nam čak dolaze ovako iz Dubrave. Dakle, učitelj tenisa sam u tenis klubu Purger i provodim treninge sa djecom od 3 do 8-9 godina. To su početničke grupe koje kreću sa osnovnim elementima tenisa, kroz puno igara, kroz puno zabave. Inače svaki sport mora biti zanimljiv da bi djeca uživala u njemu i ostala i trenirala. Treniram u teniskom klubu Purger 5 godina. Išla sam na turnire do 12 i 10 godina i osvojila srebrnu skupinu na deseci. Osvojila sam srebrnu medalju u singlu i u parovima na 12-ci. U HTS-u. Osvojila i brončanu skupinu u deseci. Jako mi je super u tenisu i planiram i dalje ići. To mi se sviđa kako imamo zabavne igre, a i prijateljstvo je dobro. Zapravo, svašta se uči. Učili smo servis, prvo smo se upoznali sa trenerima, meni je baš zabavno. Treniram tenis godinu dana. Super mi je na tenisu i imamo baš dobre trenere. A ovo oko mene je plesni klub TT koju Savskom Gaju, osnovnoj školi Savski Gaj, trenira ples. Mi smo jedan malo drugačiji pristup plesu. Mi dolazimo u škole, znači u zajednicu dolazimo odraditi svoj program plesni i nemamo svoju dvoranu, nego radimo po školama. Evo, ovo je škola Savski Gaj, ovo su moji učenici koji su sjajni plesači ili će biti sjajni plesači. Plešemo urban style, to je nekakva podvrsta show dance-a, odnosno sve vrste plesa su zastupljene, tako da radimo koreografijice na nekakve hitove, svjetske hitove, izaberemo neku pjesmu, onda cijelo polugodište radimo jednu koreografiju. Jednu godinu treniram u TT klubu. Jako je zabavno i svaki sat se smijemo
I to je to što imam za reći. Ove godine upisala, a još naprije, a još već 3-2 godine idem na rjetniku. Sam se ovdje upisati jer volim ples, jako mi se sviđa i par puta sam nastupao na raznim predstavama kod rođaka i prijatelja. Bretić, već dugo idem na ples, dolazim s Laništa, jako je zanimljivo. Treniram već 2 godine u plesnom klubu TT, jako je zabavno i trle car. Treniram ples od početka školske godine, pol godine, i ja sam car. Možem poraditi. Tako, završite akciju, idemo još. Kretnanči. Naš klub postoji od 2012. godine, tada smo osnovani. Brojimo oko 100 članova, nešto možda malo više. Radimo na 3 lokacije, jedna od njih je ujedno i ova osnovna škola Savski Gaj. Osnovna dvorana, odnosno sjedište nam je u Puževoj 5, to je tu preko puta na Kajzerici. I imamo još jednu dvoranu u Hrvatskom Leskovcu. Od grupa imamo apsolutno sve, znači imamo od vrtićanaca, školaraca, mlađih kadeta, kadeta, juniora, seniora, čak imamo i rekreaciju za žene. I evo, što bi još trebalo reći, da, ovi koji su iza mene sad trenutno možete vidjeti miješanu ekipu, znači ovi koji su u oklopima to je natjecateljska ekipa, a ovi koji nisu to su početnici koji su krenuli trenirati prije 2-3 mjeseca tek. Idemo na natjecanja vrlo često, točnije ovi klinci, odnosno kadeti, nastupaju praktički svaki vikend na turnirima, primamo nove članove, upis je tokom cijele godine i evo, svi koji su zainteresirani i koji bi htjeli probati, pozivamo vas, dođite, pokušajte, ako vam se svidi, nastavit ćete trenirati, ekipa je odlična i to je to, pozdrav svima. I mi smo protiv nasilja! Sport u zajednici. Kada vremenski uvjeti nisu toliko dobri, zahtijeva i određene potpuno drugčije infrastrukturne rješenje. Vidjeli ste da naša djeca se izmjenjuju u turnusima, u dvoranama, na parketu, dok nemamo napravljene sve kompletne sadržaje. Ja kao vijećnik u Vijeću gradske četvrti podržavam da se na ovoj livadi ovdje od 15 hektara izgradi sportsko-rekreacioni centar gdje bi se proširili sportski sadržaj za svu ovu djecu koju ste sada vidjeli i koju ste gledali. Za to smo uspjeli osigurati projektnu dokumentaciju, to sve ostalo i nadam se da ću za vrijeme svog mandata početi kroz Vijeće gradske četvrti, a daj Bože da se grad prepozna tu važnu infrastrukturnu investiciju, pokušati koliko toliko pripomoći da se sportski sadržaj na ovom prostoru proširi. Djeca koju gledate kroz sport su djeca. Nema ime, nema je religije, nema je politike, ona se bavi sportom. Svi sanjamo o tome da nam se djeca bave sportom, kulturom, pjevaju, plešu. A da bi to mogli napraviti moramo osigurati infrastrukturu. Kako stara kineska kaže, ako nekome date ribu, osigurali ste mu obrok za jedan dan. Naučite li ga pecat, osigurali ste mu egzistenciju za cijeli život. Tako trebamo u našoj sredini što više sportskih sadržaja koji bi opomenuli, koje bi ova naša mala djeca u stvari opomenula. Ne bi mi opomenili njih, nego bi ona opomenula nas. I ja im se zahvaljujem. Hvala.